godina u više navrata istaknuto potrebi izmjene Zakona o kaznenom postupku. Prije svega od strane ljudi koji primjenjuju Zakon o kaznenom postupku u praksi, sudaca, državnih odvjetnika i odvjetnika, i od strane teoretičara. I mi smo zapravo sukladno tome i krenuli sa radom u okviru radne skupine za izmjene Zakona o kaznenom postupku. Brojne su teme koje raspravljamo unutar te radne skupine. Postavili smo se određene ciljeve i određeni vremenski rok koji nam je potreban da bi pripremili izmjene Zakona o kaznenom postupku. Dakle, cilj nam je učiniti kazneni postupak bržim, kvalitetnijim i učinkovitijim. Svakako jedna od tema koju smo se zapravo dotakli tijekom rada te radne skupine je vezano je i za kolokvijalno zvano, dakle, curenje informacija, odnosno iznošenje sadržaja dokaznih radnji u javnosti. Ja bih samo istaknuo da smo mi i prošle godine održali jedan sastanak u Ministarstvu pravosuđa i uprave na kojem su bili predstavnici Ministarstva unutarnjih poslova, policije, državnog odvjetništva i USKOK-a, gdje smo raspravljali o toj temi, s obzirom da imamo tu temu prisutnu zadnje vrijeme, gdje smo se zapravo usuglasili da je potrebno revidirati zakonodavni okvir, da je potrebno vidjeti da li postoje potrebe za izmjene zakonodavnog okvira. Dakle, i to je nešto o čemu smo razgovarali i u okviru ove radne skupine koju imamo zapravo i za izmjene zakona o kaznenom postupku. Dakle, o samim izmjenama bih samo istaknuo da, dakle, tim izmjenama i tim razgovorima koje smo vodili sa svim dionicima, dakle, i policijom i DORH-om i USKOK-om, dakle, tu se uvijek, dakle, prebacuje odgovornost odakle cure određene informacije, odakle u mediji imamo određene informacije, i tu su se svi sudionici tog sastanka usuglasili zapravo da treba ojačati zakonodavni okvir. Naravno, nije nam cilj mijenjati zakon o kaznenom postupku da istraga postane tajnom. Dakle, mi imamo sada istragu nejavno i izmjene zakonodavnog okvira neće ići u smjeru da se sama istraga proglasi tajnom. Isto tako, u javnosti prije svega danas od strane pojedinih oporbenih političara se konstatira da se vraćamo u neka davna vremena, da se zapravo žele spriječiti novinari da objavljuju određene informacije. Dakle, otklanjamo zapravo svaku tezu da će se novinari kroz opisivanje ili kaznenog djela procesuirati. Dakle, nitko, pa članova, odnosno nitko koji je bio na tom sastanku, ali isto tako nitko od članova radne skupine koja radi na izmjenama Zakona o kaznenom postupku ne smatra da bi to trebalo raditi. Smatramo da mediji imaju pravo govoriti, odnosno objavljivati određene informacije o kaznenom postupku. Dakle, prije svega o određenim činjenicama iz samog kaznenog postupka. Dakle, mi imamo sada, kada govorimo o čitavom kaznenom postupku, dakle, imamo izvide koji su tajni, imamo istragu koja je nejavna. Naravno da javnost treba imati informacije o tome što se događa u kaznenom postupku, odnosno u pojedinom dijelu kaznenog postupka koji je nejavan, ali isto tako smatramo da samo objavljivanje dokaznih radnji, odnosno sadržaja dokaznih radnji, može, odnosno predstavlja prije svega utjecaj, odnosno narušava se sam dobrobit probitaka kaznenoga postupka.